1965. godine u Sisku podignut je spomenik Nedovršena igra autorice Gabriele Kolar. Nastao je kao spomen obilježje za dječji logor koji je na području Siska djelovao od kolovoza 1942. do siječnja 1943. Službenog naziva Prihvatilište za djecu izbjeglica, logor je bio pod upravom Nezavisne države Hrvatske, te su u njega dovođena srpska, romska i židovska djeca, te djeca s područja Kozare. U logoru je stradalo 1630 djece. Spomenik prikazuje 7 djece u igri i simbolizira njihove naglo prekinute živote. Nalazi se u blizini stare zgrade logora koja je prenamijenjena u kazalište. Svaki dječji lik na spomeniku nosi ime po osobi iz logora koju je autorica osobno poznavala. Ne znam. Moram priznat da ne znam. Kao šta predstavlja, da ja kažem šta mislim da predstavlja ili kao šta predstavlja? Ne kužim. Šta ja mislim da je on ili da li znam? Pa nemam pojma, iskreno. Ne znam, neke klince. Pa slabo. Evo, mislim da je slabo poznata. Ne, po mom mišljenju biti, ali ja ne pratim ni vijesti, ni novine tako, ali ovak što znam, mislim da se ne prati. Imamo i taj spomenik, ima i spomenik kod groblja za djecu isto i mislim da se ne održava, mislim da je to jedanput godišnje nekakva svečanost, na ovom spomeniku znam da se nikad nešto ne održava. Mislim da nije. Mislim da je ona poznata u nekim krugovima koji se znaju čak i malo previše opsjediti s tim dijelom povijesti, ali generalno da se ne uči baš dovoljno o tome. Mislim da je slabo poznata. Evo iskreno ja u Sisku poznajem samo onaj dio pored gradskog groblja, mi ga zovemo dječje groblje, i svega jednom godišnje se obilježava spomen na tu stradalu djecu. Pa općenito nešto tak teško i stravično što se dogodilo baš na našem području, onda kao kad se dogodi nama je 10 puta gore nek kad se dogodi negdje drugdje. Jer kao uvijek misliš neće se dogoditi tebi i ono, ne znam, možda neki kao efekt promatrača u stilu, ne znam, lakše nam je gledati dok smo negdje drugdje, pa kao neko drugi će pomoći, ovak se dogodilo baš nama i mi bi kao trebali više o tome znati, širiti tu vijest kao. Pa relativno još kod nas sve svježe i sa friškom ovom povijesti od 1991. do 1995. I mislim da je zapravo ljudima teško i učiti iz povijesti. Pa je najlakše nešto zaboraviti ili nečemu ne pridati pozornost, pa onda kao gledamo u drugu stranu, a ovo ćemo staviti sve pod tepih. Pa mislim da je tako u svim državama koje imaju crnu mrlju u svojoj prošlosti, uglavnom izbjegava se pričati o tome. A možda zato što smo svi roditelji i onda kad jednostavno mislite na svu djecu koji su poginula, možete se poistovjetiti s tim, pa je odraslim ljudima jednostavnije taj dio sebe zatvoriti, zamračiti, mislim da je tako jednostavnije, lakše. Iskreno ne znam. Evo, ja uvijek odim sa svojim djetetom na taj spomenik i na spomenik od groblja i onda mu objasnim cijelu situaciju, premda on ima 6 godina, ali trudim se da shvati šta je bilo i šta se dešavalo, tako da ima nekakvu uvid u to sve. Pa ne znam, meni osobno nije, a sad ne mogu reći za druge. Ja mislim da o svemu treba, povijest je takva i treba se o njoj pričati i treba prihvatiti i dobro i loše, jer tako možemo naučiti nešto za budućnost. Pa mislim da su svi osjetljivi u odnosu na ono što su prošli, da svako polazi od sebe i da zato ne mogu sagledati jednu objektivnu širu sliku, da su previše ljudi subjektivni.